Hajduk je zainteresiran za ukrajinskog krilnog igrača Alekseja Kaščuka. To su jučer prenijeli neki mediji u Hrvatskoj, mislim Slobodna Dalmacija među prvima, a sinoć je to potvrdio i dalmatinski portal, i to Blaž Duplančić. Znači, više manje je tu sve jasno. Zagrizli smo za ovog ukrajinskog krilnog igrača, a zanimljivo je da smo s njim bili u pregovorima još i ljetos, no to se nažalost nije realiziralo. Momak ima 23 godine i trenutno je igrač Šahtara iz Donjecka, gdje je sportski direktor Dario Srna, pa nadam se da će i on nešto dobro napraviti za ovaj klub. Nije to napravio, ima 20 godina, pa evo, neka prepusti ovog igrača po nešto nižoj cijeni. Inače, njemu ugovor ističe na ljeto ove godine. Na Transfermarktu vrijedi 2,5 milijuna eura, a on je primarno desno krilo, iako zanimljivo je da ove sezone većinu utakmica je odigrao na lijevom krilu. Radi se o igraču kojem je lijeva noga jača i sigurno bi profilno bio zanimljiv treneru Karoglanu. Uz to, to je nekako i razumljivo da tražimo lijevo nogo krilo, s obzirom da Ivan Dolček je na izlaznim vratima iz kluba. Ove sezone odigrao je 10 utakmica u ukrajinskoj prvoj ligi. U tih 10 utakmica zabio je 3 gola, imao jednu asistenciju. Uz to je upisao po jedan nastup u Ligi prvaka i u ukrajinskom kupu. A u ukrajinskom kupu je zabio još jedan pogodak. Ono što je jako zanimljivo, to je njegova prošla sezona gdje je bio na posudbi u Azerbajdžanu u Sabahu, gdje je u 31. utakmici zabio 16 golova i 10 puta asistirao, a prethodno imao sezonu prije, jednu solidnu sezonu u Mariupolju, gdje je također bio na posudbi i gdje je u 15 utakmica zabio 5 pogodaka i imao jednu asistenciju, a onda je na proljeće te sezone otišao u Sabah, gdje je u 8 utakmica imao 2 gola i 2 asistencije. Kada uzmemo u obzir naše stanje s krilima, koliko smo se jesenas mučili, ovakva statistika se čini jako dobrom za nas. Pogledao sam i neke highlightsove. Naravno, kad gledaš highlightsove, tu se ističu samo one najbolje stvari od ovog igrača, no ono što na prvu se može vidjeti da može pomoći u onome što Mislav Karoglan traži, a to je bolja tranzicija. I ono što je jako bitno, napada dubinu. Znači, nije neko krilo koje će isključivo čekati loptu u noge. Znači, osjeća prostor. Čak jako dobro osjeća prostor. Ima tu, ja mislim, jedan gol, jedan, dva gola, gdje je na malom prostoru, znači, tipa on je na rubu 16 i utrči prema srcu 16 terca i jako dobro ga čeka ovaj igrač u sredini koji mu asistira i on jako dobro vidi tu rupu koja je nastala i ubada, što se kaže. Dakle, nije isključivo igrač kojem treba široki prostor da nešto napravi, već i na relativno malom prostoru se snalazi. Ne znam hoće li ovo biti transfer, hoće li doći besplatno u ovom trenutku, je nemoguće reći nešto o tome, no ako bi eventualno bio transfer, mora se uzeti u obzir da bi ta eventualna odšteta bila bitno manja od njegove tržišne vrijednosti, jer je ušao u posljednjih 6 mjeseci ugovora, a kao što sam rekao, vrijedi 2,5 milijuna eura. Zanimljivo je da je igrao na prethodnom euru U21, gdje je hrvatskoj reprezentaciji zabio pogodak. On ima 23 godine i njegov eventualni angažman bi bilo na neki način ulaganje i u vlastitu budućnost, jer ti dobivaš igrača koji sigurno može napraviti jedan solidan transfer. Osigurao si se za neko iduće razdoblje, jer je jasno da primjerice na ljeto ti može otići tipa Sahiti, koji je tu već dosta dugo, i onda imaš spremnu zamjenu. Nije na odmet spomenuti, što sam i prije rekao, da može pokriti obje krilne pozicije, ali primarno je to desno krilo. Neke taktičke stvari, mislim da u kontekstu Hajduka, mislim da nema smisla trenutno isticati, jer on nije još uvijek Hajdukov igrač. Evo, bilo bi dobro da postane i zapravo angažiranje Kaščuka bi na neki način pa privelo ovaj zimski prelazni rok kraju, jer nema smisla
jer nema smisla nagomilavati igrače, eventualno ti ostaje još lijevi bočni i to je praktično to. Vi svoje mišljenje o ovom igraču napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.